Iz Evanđelja po Mateju. Kad molite, ne blebećite kao pogani, misle da će s mnoštva riječi biti uslišani, ne nalikujte na njih. Ta zna vaš otac što vam treba i prije nego li ga zaištete. Na treningu ništa neće vrijediti ako mlataram bez reda, ako ukrivo vježbam i pretjerujem, ako pogrešno po svome upotrebljavam sprave, mogu se još i ozlijediti. Važne su upute iskusnoga znalca, njih treba zdušno, pažljivo slijediti. U Evanđelju Isus, uzor i učitelj molitve, poučava kako moliti. Donosi molitvu Oče naš, stavlja je između dviju uputa. Obje govore o našem nebeskom Ocu. Ona prva poziva nas da se oslonimo na njegovo razumijevanje i dobrotu, pa Bog zna i prije i bolje što nam je potrebno. Druga, zaključna napomena, zastrašujućim tonom ističe mogućnost da ostanemo bez Božjega oproštenja. U središtu je Isusova pouka kako će, za razliku od pogana, njegovi učenici moliti. Početak i osnovica je Bog, Otac naš na nebesima. Njemu upravljamo svih sedam prošnji, sedam zaziva. Prva prošnja govori o onome što nam je sveto. Druga, u čijoj vlasti želimo biti, koga želimo za svojega kralja. Treća smjera na to da se u jednakoj mjeri, kako je to u Božjemu prostoru koji nas nadilazi, Božja volja ostvaruje i ovdje među nama. Četvrta molba otvara drugi dio molitve. U njoj ponajprije želimo zahvalno iz Božje ruke primati hranu koja nam je iz dana u dan potrebna za život. U petom zazivu molimo oproštenje od Boga, ali sami ističemo da smo i mi dužni opraštati. U šestoj prošnji ponizno tražimo da nas Bog ne stavlja na kušnju, kako je već s Abrahamom činio, kako je sam Isus doživio kada ga je Duh odveo u pustinju da bude iskušan. Starozavjetni vjernik molio je: iskušaj me, a mi molimo: ne iskušavaj nas, znaš našu slabost. Završna molba u Očenašu jest zaključak. Gdje god da su đavolski prsti koji su jači od nas, mi molimo Božju pomoć i Božju moć da nas On, Bog naš, izbavi. Kao što je izbavio svoj narod iz kuće ropstva, iz progonstva u Babilonu i od tolikih teških nevolja.